Dragi moji pratitelji, dobro mi došli u kanal Kornelija Priče. Slijedi priča, izgubila sam ključeve i stekla vječnu prijateljicu. Jedan dan kada sam ja kao doktorica radila u Zagorskim selima, krenula sam ja iz Zagreba u šest sati ujutro na posao. Mijenjala sam ja taj dan i jednu doktoricu u poslije podnevnoj smjeni u njezinoj ordinaciji u Tuheljskim toplicama. Pa sam radila ja do 20 i 30 sati. Na završetku napornog radnog dana, sretna što se je moj radni dan uspješno završio, nagazila sam ja na gas i krenula pravac Zagreb. Radujući se dugom i toplom tušu, koji će isprati svu prljavštinu negativnih emocija iz mene, pa ću ja opet biti slobodna do ponoći kada trebam ja na spavanje da bih naredni dan ujutro opet bila spremna krenuti na posao i izdržati raditi na poslu dvije smjene kada sam ja stigla do zagreba pred svojom zgradom skužila sam da nemam ključeve od ulaznih vrata i stana isti tren ja sam se okrenula i odvezla natrag do zagorskih sela. Uvjerena da su mi ključevi ostali tamo i vjerojatno pali ispod stola za pregled pacijenata jer sam na njemu obično držala svoju torbu. Tako da sam ja u 20.30 sati bila u Zagrebu i poljubila ulazna vrata svoje zgrade. Do 22.30 bila sam ja opet u zagorskim selima, a prije ponoći vratila sam se ja u Zagreb bez ključeva. Ovaj put ulazna vrata bila su otvorena i ja sam se popela na peti kat. Razmišljao sam ja što ću učiniti, nije baš zgodno nikoga zvati u ovo doba, a majstora za promjenu brave pred ponoć zasigurno neću naći. Ipak došla sam ja do ulaznih vrata svog stana i bila sam ja sretna što sam se uspješno vratila u Zagreb, tako napeta, a vozeći se pod gasom po zaleđenoj cesti i što sam ušla u zaštićeni prostor moje zgrade. Čim sam ja stigla na svoj kat, Spazila sam poruku na vratima, a na njoj je pisalo Ključ vam je kod prve susjede, Mira. Do ponoći sam se ja uspjela istuširati i obrušila sam se ja na krevet Bez uživanja u mojim dragim aktivnostima, šetnji, druženjima s ljudima i farbanju po staklu. Sutradan, po dolasku sa posla, upoznala sam se ja sa gospođom Mirom, starijom, duhovnom i duhovitom ženom, s kojom sam se ja družila sve ove godine. Ona je bila moja prava prijateljica, 26 godina. A ove godine ona je napustila mene i ovaj svijet u svojoj 96. godini života. Ona mi je bila super prijateljica, kojoj sam ja uvijek mogla širom otvoriti svoja vrata i svoju dušu, znajući da će se sve što ja kažem da će sve što joj ja kažem pasti u duboki zdenac a ne razvlačiti se poput žvakače gume po cijelom gradu gospođa mira bila mi je zapravo najbolja prijateljica i čim bih se ja vratila sa posla ona bi i bez mog posebnog poziva stigla kod mene na kavicu ja sam, dok je ona sjedila u mom dnevnom boravku, uredno radila sve svoje svakodnevne poslove, te kuhala, prala prozore i peglala. A Mira je bila sretna da sa mnom živi moj život, jer svojega života ona tako reći nije niti imala. Ona je bila teško pokretna žena, pa sam joj ja znala donijeti namirnice iz dućana. A naša zajednička svakodnevna kavica bila je zapravo najveći događaj svakog njenog dana. A kada bih ja trebala savjet, ona bi mi ponudila više rješenja i ja bih izabrala od njenih ponuđenih i svojih rješenja ono najbolje za sebe. Ona me je podržavala u svakoj moje odluci, a prije svoje smrti ona me je podsjetila na naš prvi susret. Sjećala se ona da sam ja na sebi imala roza traperice sa komadićima kože oko džepova i roza majicu. I kada smo uobičajeno nas dvije prijateljice popile kavicu, ona mi je šlogala po posljednji put. Rekla mi je, Kornelija, umrijet će Udovica, a mislim da sam to baš ja. Kornelija, nećete ostati sama. Vidim vas u vjenčanoj haljini, a smiješi vam se i penzija. Sve mirine pretpostavke u mom životu, kao i ranije, su se obistinile. A ja svoju miru, dugogodišnju i iskrenu prijateljicu nikad neću zaboraviti. Do sljedećeg susreta. Bo